Kao inače ne gledam njegove izjave, ali kratko su me kolege sada na kraju sastanka obavijestili što on tu sve izgovorio i vidim da se on bavio i temom opijata. U svakom slučaju, ako ih i ne konzumira, onda nerijetko njegove izjave izgledaju tako kao da je pod utjecajem opijata. Prema tome, to je najbolje objašnjenje za način i njegove komunikacije, a naravno i sadržaja o kojem govori. A što se tiče ovoga, vidim da se iz ovoga što su mi rekli jako gorljivo, angažirano zanima za svoga znanca, mog navodnog prijatelja. Dakle, to je cijela bit. Očito da me ta tema strašno intrigira i zanima, pa bilo bi dobro da o tome i sam češće govori. A što se tiče Slovenske, nisam ja, nego je on išao tamo u tu bužu u Slovenskoj u vrijeme lockdowna, kršeći režim koji je tada postojao i kako je ono bilo da se ne baci.